Dioklecijanova palača u Splitu jedna je od najznačajnijih antičkih građevina i jedan od najbolje sačuvanih spomenika rimskog graditeljstva na čitavome svijetu. Dobila je ime po svom tvorcu i prvom stanovniku Splita, rimskom caru Dioklecijanu, Gaius Aurelius Valerianus Dioklecijanus, koji je dao sagraditi oko 300. godine i u njoj boravio nakon povlačenja s prijestolja. Od 1979. godine povijesna cjelina Splita s Dioklecijanovom palačom uvrštena je na UNESCO-ov popis svjetske kulturne baštine. Raskošna vila od oko 30.000 četvornih metara u tlocrtu je zamišljena kao pravokutnik, ali je zbog prilagodbe terenu bilo manjih odstupanja. 16 kula na pročeljnim zidovima prema kopnu daju palači obilježje utvrde, a do danas su djelomice očuvane triugaone kule. Palača je sagrađena u uvali poluotoka 5 km jugozapadno od Salone, a na osnovi podataka iz rimske karte u toj uvali je već ranije bilo naselje s palatom, kojem ostaci veličina nisu utvrđeni. Vanjski zidovi palače, osim zapadnoga, u većem su dijelu ostali do danas dobro očuvani. Arhitektura južnog pročelja ukazuje na glavnu funkciju palače, udoban i raskošan carev stan, a južni ulaz ili mjedena vrata služila su kao prilaz do lađe koja je mogla pristajati uz samo pročelje. Glavna vrata palače bila su sjeverna ili zlatna vrata. U vrijeme nastanka palače, ova su vrata bila izlaz na glavni kopneni put prema Saloni. Iznad gornjeg vijenca stoji danas 4 kamena postamenta, ali ih je prvobitno vjerojatno bilo 5. U nišama su po svoj prilici stajali kipovi Dioklecijana i suvladara mu Maksimijana, a između njih orao, simbol Jupitera. Tu su još istočna ili srebrna i zapadna ili željezna vrata. Prostor s tri strane u okvirnim stupovima u središtu palače dobio je naziv peristil. On predstavlja veliku otvorenu dvoranu palače smještenu između raskrižja ulica i Dioklecijanova stana. Bio je namijenjen kultu Dioklecijana i mjesto gdje se car obraćao stanovnici dijela palače i stanovništvu. Carici mi hospite, gratum et vici quod populus humanite salutare. Amen! Amen! Nešto dalje je vestibul, predvor je kružni prostor sa zaobljenim stropom. To je prostor za odabrane građane, prvenstveno veleposlanike. Imao je ulogu pripremiti posjetitelje na susret s vladarom. Druga dvorana je tablinum, gdje i danas stoji okvir vrata što su nekoć vodila u carevu šetnicu. Kroz mjedena vrata s jedne ili skalinadom s peristila s druge strane, ulazi se u prizemne dvorane, podrume Dioklecijanove palače. Funkcija im je bila izdignuti prostore careva stana u gornjem katu. Carski je dvor na taj način bio podignut iznad razine mora, a veliki trijem južnog pročelja obasjan suncem. Time su ujedno stvoreni uvjeti da se Dioklecijanov stan zaštiti od vlage što je dolazila iz zemlje i s mora. Čitav je podrumski prostor tijekom stoljeća ostao gotovo neizmijenjen, tek je mjestimice pregrađen ili porušen. Obzirom da su podrumi služili kao nosiva konstrukcija gornjeg kata i carevog stana, pretpostavlja se da je bio identičan raspored prostorija. Kako se u srednjem vijeku bilo vrlo dinamično, podrumi su se polako zapuštali, a careve dvorane su rušene zbog gradnje ulica i stanova. Sredinom 19. stoljeća počelo se sa čišćenjem podrumskih dvorana, te one danas predstavljaju najznačajniji i najveći sačuvani kompleks nasvođenih prostorija koje oslikavaju život tog vremena. Na nekoliko mjesta u palači pronađeni su dijelovi prvobitnog sistema kanalizacije. U vrijeme izgradnje svoje rezidencije krajem 3. stoljeća izgrađen je 9 km dug vodovod sa 4 akvadukta i tunelom, što predstavlja remek dijelo graditeljstva, a mogao je opskrbiti područje današnjeg Splita. Od 7. stoljeća palača živi kao grad Split, te danas čini neprocjenjivu kulturnu i povijesnu baštinu.
Kao posljednje počivalište cara Dioklecijana na Peristilu sagrađen je početkom 4. stoljeća carski mauzoli, koji su kasnije kršćani pretvorili u crkvu, današnju katedralu Svetog Duje. Povijesna je ironija da mu je kao progonitelju kršćana zadnje počivalište proglašeno najstarijom katedralom na svijetu.